jutros prije nego sam išao trčati u 6:30, nazvala me moja majka. Znala je da danas krećem. Ona mene najbolje pozna. I znate što mi je rekla? Šta god se dogodi na tom putu, nemoj zaboraviti na 2 stvari. Nemoj zaboraviti na običnog čovjeka, nemoj zaboraviti na svoju obitelj i nemoj zaboraviti na Hrvatsku. U njoj je isto Hrvatska kao i u meni. Ona me ugojila u tom duhu da volim Hrvatsku i da volim hrvatske ljude. I da volim građane ove zemlje. I prisežem njoj koju najviše voli na svijetu. Da ću učiniti sve, svo svoje znanje, svu svoju energiju, sve svoje iskustvo. Uložit ću zadnji atom snage. Ako su Ivan Kata, moja prijateljica Kata Zadro, Ivan Pšenica i Danijel Rehak mogli staviti na kocku svoj život, izgubili dio svoje obitelji, slučajno ostali živi, ja mogu žrtvovati sebe za Hrvatsku. Oni su dali sve za Hrvatsku, a mi moramo izgraditi Hrvatsku po mjeri onih koji su gradili život u temelje ove Hrvatske. To je moja misija i to je moje poslanje.